Pozdrav ljudi, evo me sama danas u jednom novom videu. Imam, rep imam reprezentativnu frizuru, ali to je onako moj zaštitni znak. Ne stignem ni Kosovo oprat koliko radim. Ovako, prvo pitanje za sve roditelje koji gledate moj YouTube kanal. Pita vas šta učite vašu djecu kad ih šaljete u osnovnu srednju školu na fakultete, kad ih vozite da uče strane jezike, što ih učite u životu? E, e, što im govorite? Učine da ne moraš ništa radit ili da radiš nešto dostojno čovjeka i te zato to plate. Pitam vas, da li u današnjem, u današnjem vremenu u bilo kojoj državi, ovoj kvazi državicama na Balkanu koje ne znaju što će sa sobom, da li ima i jedan roditelj koji pošteno zarađuje svoj posao? Jer većina ljudi pošteno zarađuje, ne, ne svoj posao, pardon, e, koja pošteno zarađuje svoj novac, jer većina ljudi pošteno zarađuje svoj novac znači ono zna se, kako je kod nas, zna se kako je kod nas u hrvatskoj bilo 200 bogatih obitelji ostali ne krepaju od gladi tko ih jebe pardon ispričavam se što sam na vulgarna, ali moram govoriti o originalu da se bolje razumijemo znači tko danas može svoje dijete normal, normalan roditelj koji normalno i pošteno zarađuje svoj novac može izvesti svoje dijete na pravi put čime, čime da, mu, da mu to pokaže što mu dadne za usporedbu da dijete pošteno u životu radi i da dobro živi da živi solidno da živi normalno što mu može ponuditi kao primjer što me ponukalo na ovaj video ponukalo me na video baba ljuba baba ljuba sa banovine i porše jutros u centru zagreba sa velikom bijelom mašnom jednoj misici jednoj misici koja ne izgleda ni prosječno ne znam ni prosječno, da, odeš, da odemo u, u bilo koje selo u Bosni i Hercegovini, nađeš od prve 15 ljepših od nje. 15 ljepših od nje. Nikada ne napadam žene, neka, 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 tko voli, nek izvoli za svoj novac raditi sebe što hoće. Pravite sebi sise usta, eh, poslanite plastičarke sa 30 godina, nebitno je potpuno. Ali onaj novac, onaj novac koji vam starkelje daju da se na vas penju, taj novac mi zarađujemo. Jer uvijek netko, novac koji ide bilo gdje, netko ga mora zaraditi. Novac ne pada sa neba. Znači, ako ti trošiš nešto što nisi zaradio, onda ja moram za tebe zaraditi. Kad će to narodu... Ja ne znam, ne treba vam ni osmoljetka da bi to skontali. Ni osmoljetka vam ne treba. Čitam, baba Ljuba, stara žena, 92 godine, sa Banovine. Sa, iz Petrinje je baba Ljuba. Dobila struju i struja je zapalila kuću i ona je izgorela sa svojim mačkom zajedno s kućom. Nema više, to je bilo samo jedna onako popratna vijest na nekim portalima plaćeničkim, ovi što pričaju o ovome što leti. Svaki dan pričaju o ovome što leti, jer su, jer su pokupovali okolo, okolo su pokupale svih tih boca, pa sada im nestekne rok trajanja, bodu po 5-6 puta. Pa svake godine po 15 puta te treba ubost. Ko te je što ćeš ti imat nekakve nuspojeve? Nije bitno. I onda ako se netko slučajno protiv toga povuni, onda je on, e, sad si doktor doktori znanosti. Vi ste doktori znanosti što ste imala bi ispričati o tome sad ovdje. 15 priča. Ne mogu, neko, ne mogu o tome pričati ovdje u tuđoj zemlji gdje radim i gdje gdje, gdje, gdje zarađujem nekakav svoj novac i gdje vidim nešto što, što ne treba ni osam razreda škole da razumiješ i sad bi ja trebala otvoriti otvorit naše portale i vjerovati sve to, sve to što oni pišu znači nijedan novinar nijedan novinar iz hrvatske pa vi u hrvatskoj novinari vi imate posla preko glave ne samo u hrvatskoj nego i, i, i šire ja živim u zagrebu u hrvatskoj pa pričam o tome imate svaki dan imate, imate da, da imate dara za istraživačko novinarstvo, da imate, da imate, smisla, da niste svi vjerojatno pokupovali diplome, možda su i vaše diplome širokog brijega, ko zna, iz širokog brijega ili tu, i u Zagrebu su se prodavale, i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Odeš, dok dođeš, dok stigneš do Bosni i Hercegovini, ti postaneš magistar. Nijedan novinar ne piše o babi Ljubi ba sa vanovine. Ne piše. Ona je potpuno nevažna. Žena je izgorela. Bilo je ono prije, ono je, ono je, ono je onoj staroj državi našoj, onoj što je bila... Uh, oko onog dogmata Tite, onog što nije imao prste, što nije znao šta će, šta će sa, držav, sa tom državom. Znači, bilo je toj državi, kaže, oj narod Delike i Korduna, došlo vrijeme da se diže buna. Sastala se krajina sa likom, ne daju se pokoriti nikom. Pjevali onu kad su bili u partizanima. I kao sad nešto, i sad sam ja prošla, sad kao nešto došla demokracija, sve to došlo, ka... kako živite na Banovini, vani? Nevažno kako je zovete, zovete Lonco. Nema umrlo sve, još i potreso onako roka. Je li popravljeno što od potresa? Je su popravili domo ljubišta tamo od potresa? Nisu zaslu, nije zaslužila jedna žena koja nije... I onda sam pročitala, moram se vratiti na temu, e, žen, pročitala sam da ta baba ljuba, znači 50 godina nije imala struju. 50 godina nije imala struju. 2022. unatrag 50 godina, 1072. Je li to još Tito, Jozo Broz bio živ? pa nije bilo bitno da netko tamo na, banovi, na baniji ima struju šta je to bilo kako je to bosna i hercegovina bila, naj, bila, bila među nerazvijenijim državama u bivšoj jugoslaviji a sve ofanzive bile u njoj gdje se stvarala jugoslavija u bosni i hercegovini se stvarala i lici baniji i kordunu i ti krajevi ostali najzaostaliji i najgore živjeli jedna starica umre jedna starica izgori u svojoj kući i nije zaslužila ni to da, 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 ne znam nija, pet novinara iz Hrvatske objavi što se dogodilo. Da prati to. Što se dogodilo sa tom ženom? Nevažno je. Važno je, na, važno je u jednoj ulici u Zagrebu je jutro se osvano Porše. Za jednu našu misicu. Za jednu našu misicu. Osvoj... Ne zna se kojoj je kupio. Što mislite da je to nekakva uređena država? Nekakva uređena država? Za dva sata. Za dva sata se stvori tu uskok oko tog pršeja. Da vidi koga je kupio i kako ga je zaradio. Misica onako odsvala, već ona ima oho oh, godina plastičara. A prijateljice su joj još dvije plastičare. A jedna od tih je ona što je na njoj umro naš gradonačelnik. Umro na njoj od sreće. To je njena prijateljica. I one jedna drugoj čestitaju ne ljubavi. Ko, ko, nekako da su one to žene. I svi, svi portali su to prenijeli. Porsche za misicu. Šta vi, što vi mislite? Koliko košta jedan Porsche? Evo ja neću govoriti. Saznajte koliko košta jedan Porsche za, za jednu, misicu. mislicu. Tko je to u Hrvatskoj ovakvoj kakva je? Mogu zaraditi. Tko? I svi se ne rasjatili. I nitko ne kaže riječ protiv. Nego se divimo. Mi se divimo, naši novinari se divje tome kako se An, Ana Bučević, nemam ništa protiv nje. apsolutno nemam ništa protiv nje. ni jednog youtubera nemam ništa protiv. Ne radi ko što hoće. Kako se ona po treći put udala u Beču i ona je potpuno nevažna. Mislim, važna je ona, reći vam zašto. Zato što joj je na svadbi bila Iva Todorić. Od one gnjide, od onog bjeloglavog supagore što, što, što na, tuđe, na tuđem zemljištima ima dvorac. Zamislite vi kako netko može plaćat troškove u dvorcu i živjet, a ne radi nigdje. Kaže, sve mu država oduzela. Ona je bila njoj na vjenčanju, pa joj je Ana Bučević dala svoj buket i kaže da se i ti ovako sretno udaš. Ocvala stara kobila, već ima troje djece i mislim, ali i ona uopće nije bitna, možda čak i ona za to nije kriva. Ali su se svi novinare sjetili da vide veliko dupe Ive Todorić i da li se Ana Bučević udala 15. put. To je vijest kod nas o Hrvatskoj. To je vijest. Nije bolje ni u, ni u regionu. Ja pričam trenutno o Hrvatskoj zato što je moja kuća tamo. Što me brine, što, što mi je, nije mi briga, nego što se bavim nečim u čemu sam, gdje živim i što poznajem. Neki je baba ljuba izgorila. ni Tito se nije udostojio da joj struju odvede. Jer Banija, Lika i Kordu nisu ništa dali za Jugoslaviju, za stvaranje Jugoslavije. Ništa, ništa nisu dali. Ni Bosna nije ništa dala. Ni sedam ofanziva nije dala za stvaranje Jugoslavije. Pa je bila i, i dan, danas u Hrvatskoj ovako kažu. Ovako kažu. Sad kod nas u Hrvatskoj kako je sve počelo kako ne treba. Kako je sve počelo onako osipa se. Sve stvoreno na lažima se uruši ko kula od karata. Sve ove države na Balkanu će propast. To je sve stvoreno na nevinoj krvi i na lažima. Na propagandi i lažima. Sve je to stvoreno. Jadni su oni koji su izginuli za takve države. Jadni su oni. Njihovim majkama iskrna su čud. Iskreno moje saučišće, srce me boli. Poginuli su uzalud. Uzalud. Čovjek dizajnirao kunu. Uzeo deset hiljada eura. Cijelu sezonu saja sa ovdje treba odraditi cijelu sezonu ovdje u Austriji i ne može dobiti, ne može poniti kuć 10.000 eura. Ako ponese 10.000 eura, to znači da će joj biti ona isplata jako, jako dobra i nekakav dobar tringelt. Čovjek preslika nešto. Preslika. Moj sin koji, koji zna takve nekakve stvari raditi mi je pokazao kako je on to uradio za pet minuta. 75.000 kuna. I šta sad kaže mali? Treba mu provjeriti diplomu. Strošnja, ko zna, možda mu je širokog brijega diploma. Kaže, ja se povlačim zbog javnosti. Vrati pare. Šta me briga kud se ti povlačiš? Pare vrati. I one dvije nagrade po 35.000 kuna što si dobio. I to treba se provjeriti. I onda izađe ona, ona viceguvernerka. Kaže, viceguvernerka Narodne banke Hrvatske. Viceguvernerka. A ona ko, glava je kod socin bubanj. Sve što joj staviš na tanjur poždere. Izašla ona njega brani. Od koga ga braniš? Zna, svi mi znamo da je to neki guzonjin sin, partijaš. Da je bez natječaja dobio sve i da mu je netko za dva, tri klika gurnuo 75.000 kuna u novčanik. Zato moje dijete fakultetski obrazovano treba doći u Austriju ovdje raditi, pa, ne znam ja, rad, drugorazredne poslove. Novinar, sram vas bilo. Novinarski zanat je nekad bio Pojam. Pojam. Sve što, sve, sve što se trebalo sakriti nije se smjelo sakriti. Od novinara nisi mogao sakriti. A sad su svi isti. Svi su isti jednostavno. Ne trebaš otvarati. Kod nas u, na, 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 u Hrvatskoj ja otvorim samo jedan hrvatski portal. Dalje ne trebamo otvarati. Samo jedni od drugih prepišu. Samo jedni od drugih prepišu. I bave se, on, plas, bave se manekenkama, plastičarka, plastičarka, već u 30. godini žena više nema ništa, nema, nema ovi, ni prirodne, ni sise, ni, ni usne, ni, ni, ni guzicu, ništa. Odeš s njom u kret dok je očerupaš, spane, dvije trećine kose ostane u krevetu, jer su sve ekstenzije. Ali ona je važna, ona je važna. Oko nje su se skupili svi novinari iz Hrvatske. A ba, baka ljube, ona je tamo izgorela. Da je bar odu i kaže, evo, dvije ruže na zgarište i da se kaže ko je kriv zašto je žena izgorila. Netko mora biti kriv za nešto. Onaj tko je uvodio struju, trebao je znati da taj objekat nije za uvođenje struje. I onda se dogovore da se svađaju. Da se svađaju onda Tesla na kovanici. Tesla i kuna na kovanici. Znate kako to izgleda? To izgleda isto ko Milorad Pupovac i, i, i Plenković u koaliciji. Kuna zna se čiji je novac bila kuna. Nemam ja ništa protiv, što me briga. Znači, kuna i Nikola Tesla. Nikola Tesla kaže, Nikola Tesla je rekao kaže, ponosim se svojim srpskim narodom i hrvatskom domovinom. Srpskim narodom znači, kao narodi Srbi, jel tako? Kuna, zna se gdje je bila. To je isto ko Plenković i Pupovac. Pupovac će Plenkoviću poljubiti guzicu za koaliciju tako da ostane u vlasti. Ne smije tamo ni ploča, ona što je malo maknuta od za tamo. Za dom sprem. Ni u to ne ulazim, ali Milorad Pupovac, kao Srbin, ne može biti u koaliciji u vladi u kojoj postoji nekakva ploča na kojoj piše za dom spreman. Kako su njih dvojica u koaliciji, tako su isto u koaliciji Kuna i Nikola Tesla. Ništa ni sa čim nije. Ja znam da ćete vi sad da će sad ovaj moj video dignut prašan. A to mi je cilj. Baš mi se nešto svađa. Tako sam danas nabrijana da mi se svađa. I ništa mi nije toliko diglo tlak. Ko, toliko diglo tlak ko ovaj mladi dizajner. Što vi mislite kako je to? Nafudrano mlado biće da on tako mogu. Svugdje on dobije nagradu. Ko Zoran Šbrajc. Uvijek njegova ruža večernjakova. Niko ništa ne zna, samo on zna. Kako uvijek jedni te isti. Sjećam se nekak se ne radila u Zagrebu, u jednoj firmi je bilo, bilo, ja mislim da je bilo jedno 20 radnika, svi istog prezimena. Svi istog prezimena, svi jedni druge dovuknjali mi unutra. Nije važno ni što znaš, ne znaš, važno je samo kako se prezimaš. Gdje ima sreće u takvom društvu? Kako u takvom društvu može bilo tko odgojiti svoje djete da bude normalno? Kako ćeš pokazati, reći svome sinu danas, da ja kažem svom sinu danas, sine, ti završio fakultet, vrati se raditi u Zagreb negdje i u Hrvatskoj, vrati se raditi radit negdje za, za pet hiljada kuna služine. Služi neku budalu koja je kupila sebi diplomu tamo negdje. Ko zna gdje. A on nije kupio diplomu, on je završio redovno fakultet. I nikom ništa. Nikom ništa. Narod, ja nisam nikad vidjela narod, narod da je bio ovako da narod šuti. Šuti. Djecu vam počinju bost. Sa nečim što, što veze nema ni čim. Ni čim. Evo sad kod nas žena, kod na žena u, u sa, mnom, sa mnom je žena radila, pozitivna je, na ovo što leti. Uredno sve ubodena. I prebola je put i opet sad kaže dobro. Gdje je tu logika? O čemu pričamo? O čemu pričamo? Poznajem iz, iz obitelji stare ljude koji su se cijepili protiv gripe. Kad su se cijepili protiv gripe, nikad je više dobili nisu. Nikad je dobili nisu. To je cijepivo. Šta je ovo? Narod samo pakira kofere, svađa se preko Facebooka, pakira kofere, ide na autobusne kolodvore. Da se iselimo kolektivno. Bilo bi najbolje. Ono ko što su jedanput bosanci bili krenuli, tamo i suze se od nekog ljudi krenuli. Rekli su da ostavljaju Bosnu i Hercegovinu. Eto, radite sa njom što hoćete. Nadam se da će neki novinar ovo pogledat, otići tamo na Banovinu. Na Baniju. Na Baniju, jel da bilo je oj narode, like i korduna, sastala se Banija sa likom, ne daju se pokortni. Uđi sine, slobodno. Uđi. Sin mi je došao s poslapa. Nadam se da će, jed, da će jedan novinar se naći da ode tamo na, na baniju da snimi onu izgorelu kuću bake ljube i da kažu zašto je ona žena izgorela? Zašto je netko mogao uvesti struju u neku kuću koja nije mogla podnijeti struju? Nije mogla podnijeti struju, zato se zapala stara kuća. Ali nemojte. Odite vi u centar Zagreba, snimite onaj Porsche što je dobila ona plastičara. Što je prijateljica ona na kojoj je umro od sreće naš gradonačelnik Zagreba. Ne znam što bi vam više rekla. Ne znam što bi vam više rekla. Nadam se da ste skontali ovaj moj video. I da se sad nećete između sebe zakrviti. Ako se trebate zakrviti, onda dižite, dižite se na, na ove koji, koji vas mlave i mlate, koji vas zamajavaju i prodaju vam muda pod bubrege. Pričam se na vulgarnost, ne znam drugačije. Eto, mili moji, ako je bilo dobro kliknite, ako nije, rekla sam prebazite na nešto drugo i gledajte samo ono što vas veseli. Svaki dan je Boži dar i ne dajte ga nikome ni za što. A, ja a ja vas sve do nekog drugog videa grlim ljubim.